Evo, u YouTube studio 33515 zadovoljstvo je pozdraviti Darka Majstorovića, voditelja Wing Chun kluba Orahovica. Lijep pozdrav, dobar dan, dobrodošli. Evo Darko, nakon ono što smo razgovarali prije u drugim medijima, danas ste gost mog medija. Što je Wing Chun i koliko dugo smo već u Orahovici? Prvo, drago mi je da ste se nas sjetili, pozdravljam vas, vaše pratitelje, nek vas želim da vas bude što više, da idemo u pravom smjeru prema sportu, prema tome. I lijepo smo se razvili u Hrvatskoj, došli smo do 100 članova, razvili smo klubove Rijeka, Osijek, Orahovica, bio i Čačinci, radimo na tom Crikvenica, trenutno jedan naš instruktor se preselio u Dalmaciju pa bi otvorili Zadar, Šibenik. Ali nakon ove korone imali smo jedan mali raspad sistema, nismo mogli u dvorani, nismo se mogli družiti, asocijalno je sve to bilo, tako da se sad ponovo pregrupiramo, skupljamo se ponovo i drago mi je da ide to sve kako treba. Prije svega želio bih ovim ljudima koji treniraju kod mene, nada sve Orahovčanima, reći i poručiti svim drugima da to su ljudi pobjednici, znači nemaju oni više šta kod mene polagati. To su ljudi koji su pobjedili i koronu, i bolest, i strah, i sve. I u svim tim okolnostima nismo se predali, ostali smo dalje, jezgro je ostalo, dakle radili smo dalje, razvijali smo se i tu smo opet zajedno, kao što vidite. Darko, Wing Chun nije natjecateljskog karaktera, nije sport, to je borilačka vještina. Ne, mi nismo sport jer su udalci smrtonosni, mi smo borilačka vještina i jedini smo na svijetu koji imaju titulu Martial Arts, to znači umjetnost borenja. Dobro, što znači Wing Chun u ovom trenutku za naš grad, za Orahovicu i koja je vaša titula? Ja vas oslovljam s Darko, ali imate titulu vrlo visoku, možda jedinu u Hrvatskoj tako. Da, jedino takvu titulu ja imam u Hrvatskoj, imam diplomu iz Hong Konga, znači trenutno sam na 5. majstorskom stupnju, što ih u Europi nas nema 10-ak sve zajedno, znači u Hong Kongu trenutno nema niko 5. majstorski stupanj. Dakle, dobro, ali ne bi ja o tome, što je Wing Chun? Rekao vam više o Wing Chunu. Dakle, Wing Chun ne samo što je umjetnost borenja, Wing Chun je stil života. Znači, prvo što nas uči kako da dišemo, kako da hodamo, kako da oslobodimo se strahova svih i kako da pobjedimo svoj ego. I šta znači upornost i šta znači kad nam je teško, kad se 2 puta dignemo iz kreveta i nakon toga, nakon treninga osjetimo se super, tijelo nam je dobro, znači poslije toga ne mora vas na 5. trening niko zvati, letite sami. Evo, tu je i moja doktorica, ona zna kad sam se kod nje svoje papire stavljao, ona je rekla mi, Sifu, pa vas nema u sistemu, uopće ne postojite. Dakle, ja nisam bio kod doktora jedno 40 godina, znači ništa osim šivanja i toga, dentistu ne računamo to. Dakle, zdravlje na prvom mjestu, socijalizacija u društvu, samopouzdanje, sigurnost i osim toga sam instruktor I Chi Kunga, dakle to su vježbe kineške disanja koje oni prakticiraju svakodnevno, ujutro i pred spavanje. Od čega i kako se sastoji vaš jedan običan trening? Rekli ste nas prije ovog snimanja, da ste trenirati 3 sata. Tako trenirat ćemo 3 sata, ali koncept je jako zanimljiv jer u našem treningu se sve bazira na chi energiji, to je unutrašnja energija čija. I trening je koncipiran ne na taj način da se mi potrošimo, nego da izbacimo iz sebe negativnu energiju, unesemo pozitivnu energiju sa ovog treninga, ljudi odu oznojeni doma, ali nijedan umoran. Dakle, volio bi drugi put kad dođete da i s nekim od njih 2-3 riječi pogovoriti. Znači, nakon 3 sata treninga niko ne ide umoran doma. Dakle, svi teže nekim natjecanjima, turnirima, svjetskim, europskim prvenstvima, na čemu se zasniva Wing Chun? Kako se vi družite po svijetu, Europi i Hrvatskoj? Moja asocijacija je do Baltičkog mora gore, dakle mi ljudi koji idu sa mnom na te internacionalne seminare su vidjeli, jako smo se razvili. Gledajte, o čemu se tu radi? Dakle, sva takmičenja koje su tu, prvo je riječ o novcu. Dakle, kad bi vadili prizmu novca van, vjerujem da ne bi skupili u nogometu 22 igrača za prijateljsku utakmicu. U svim sportovima. Dakle, kod nas prizme novca nema. Dakle, Wing Chun je borilačka vještina, Wing Chun je stil života koji nas uči. Dakle, nemaš potrebe pušiti cigarete, nemaš potrebe pas pod neke utjecaje. Kako mene može neko nagovoriti da se drogiram kad je on na levelu mentalnom 7 levela ispod mene, razumijete?
Znači nemaš potrebe da ti neko bude idol, da ti sve, i druga stvar, ne želimo razvijanje egoizma, nego želimo da se ego smanji, da ego pobjedimo i da ego ne postoji. Zato nema boljih, nema šampiona, nema prvaka svijeta, nema takmičenja, svi smo jednaki, jedino je cilj da svako na svom stupnju razvoja koji može dosegne maksimum onaj level koji je on sposoban. Što Wing Chun u običnom životu jednog običnog smrtnika kao mene ili vaša kolegica danas? Eto, mogu vam reći jednu interesantnu storiju, ako vas to zanima, sa gradonačelnikom Virovitice, zove se Ivica Kirin, moj dobar prijatelj, znači tamo imamo klub. Došli su investitori iz Kine i ručak je bio, oni sjede, ništa ne rešava. Kaže, prijatelj, šute, ne znam šta da kažem. I onda sam im rekao odjedanput, kaže, znate da imamo Wing Chun školu u Virovitici? Da, imamo Leung Tingovu školu, Leung Tingovu zovu, da kaže, imamo svoju školu. Rekli su, nakon toga sve se otvorilo, osim sve investicije. Naprijed. Poziv mladim ljudima, koliko mladi ljudi su uvriježeni u ovoj borilačkoj vještini, imali interesa, kako ih pozvati? Evo nam. Interesa ima, ali nemamo dovoljno dobru trenutno ni reklamu, nismo se toliko ni reklamirali, napravit ćemo par prezentacija. Ja bih pozvao sve mlade ljude da probaju, znači 2 tjedna da dođe da probaju pa da vide kako će se nakon toga osjećati. Dakle, u Kini, ovo je bila najveća tajna kineskog naroda. Do našeg majstora Ip Mana nije se dalo van iz Kine, predavalo se sa osobe na osobu. Prvi put imamo priliku da tako učimo i predajemo grupama, organizirano, i šteta bi bilo to ne iskoristiti. Ja sam prošao trnje i pakao da dođem do toga što sam bio, odavde do Hong Konga, zamislite, dečko iz Male Orahovice, pa do Hong Konga neće ti niko reći dobar dan, ko si ti, s koje si ti grane pao. I sad sam to sve donio tu, dok mogu, volio bi predat to, razumijete me, poslije kad budem star čovjek moću tu sjediti na klupi i gledat mu asistenta gdje radi, sad sam u najboljoj snazi, imam znanje, sad mogu predati. Sad kidajte, sad uzimajte. Kome se javiti dalje? Kada su trenizi, gdje su trenirani? Trenutno treniramo tu u kurstovima od mojih prijatelja, jer u školi smo izgubili svoje, kako se zove, termine kad je bila ova korona. Možete staviti moj broj telefona na koji se ljudi mogu obratiti, ili bilo koga od nas nađu Marina, on je inače profesor glazbenog u školi, doktorica Peček, Sanja Rendulić, bilo koga od njih, mogu se svakom od njih obratiti, dogovoriti, javiti se. Eto, sve vas pozivamo, ko hoće, 2 tjedna je gratis proba, pa nam se kasnije mogu priključiti. Pratimo vas dalje, hvala lijepo. Lijepi pozdrav, hvala vam. Darko, ovo je trenutni sastav današnjeg treninga. Ovo je današnji trening. Ima tu i poznatih ljudi. Iz Orahovice, doktorica Danijela Vraković-Peček, Sanja Rendulić, rekao se tvoj asistent, mladi naraštaj. Evo, Sanja, dolazeći u sportsku dvoranu, ja sam baš često rekli u dvorani sa Darkom na treningu. Što za vas znači Wing Chun? Pa, za mene znači jako puno, znači mi vještinu samoobrane u slučaju opasnosti, znači mi isto tako vještinu samorazvoja, vještinu razvoja duhovnih, umnih sposobnosti, koncentracije i svega ostalo. Doktorice, kako se vi osjećate u 3 sata treninga? Kad neko kaže 3 sata, to je... Pa evo, ne bi vjerovali, osjećam se izbalansirano i ispunjeno, jer svi znate da radim jedan izuzetno stresan posao i stvarno mogu reći da zadnjih godina, od kad se bavim Wing Chunom, da osjetim jednu promjenu i na psihičkom i na fizičkom planu. Mogu reći da se sad osjećam bolje nego prije 10 godina dok nisam trenirala. Kako se osjećate kad sam Nikola Štovica? Koliko ste okolo? Jeste li sigurni? Definitivno imate taj jedan osjećaj nekakvog, ja bih rekla, nevidljivog samopouzdanja. Tako da, ovo što je rekla Sanja, ovo nije samo umjetnost tvorenja, ovo je jedan pristup življenju, jedan spoj duhovnosti, jedne cijele životne filozofije koja je u svakom slučaju pozitivna, jer dosta ljudi krivo shvaća, misli da smo mi nekakvi agresivci, da zbog toga jedan dio ljudi ne želi se upustiti u trening. Dapače, znači mi treniramo jednu smrtonosnu vještinu, ali suština cijele ove priče je miroljubivost. Evo, Darko je spomenuo, ti su baš to glazbeno. Da, radim to u glazbenoj školi. U glazbenoj školi,
idu zajedno, ja se svaki put nakon treninga osjećam kao da sam na nekom dobrom koncertu bio. Ako se smijemo Klasični klasični razvoj je rock'n'roll. I jedno i drugo. i jedne druge. Naravno, da. Trening, čega se sastoji? Kako vi, kad završite tih 3 sata, 2 sata, Još vozi do Osijeka. još vozi do Osijeka, osjećate? Ja se osjećam super. Znači, evo, kao da sam bio na nekom vrhunskom koncertu, cijelo vrijeme pijamo auto, vesel sam, nema umora, čisto ono ispunjeno. Dolazite na trening, znate da nema natjecanja, da nema zlatnih medalja, srebrnih noćenja, da nema novca za vaš uspjeh. Čemu neću? Pa, meni je to, kako da kažem, najveća profit od Wing Tsuna i meni jedan fenomenalno osjećaj nakon treninga. Znači, to vrijedi više od svih novaca, meni osobno. Od svega. Znači, materijalno se ne može usporediti. Da, Pa ne bi ga mijenjao ni za jednoga. Ali zaista, sad ovo nije uvlačenje zaista, ni za jednoga. Ne, ni za jednoga. Nema alternativu. Ni za jednoga. Naš trener je to šire znanje, puno šire znanje nego što je to samo niču. Znači, mi uz njega učimo neke stvari koje znamo, proširujemo i nadograđujemo svi svoje znanja, jačamo pozitivnu energiju i mislim da... Imamo jedno oružje koje je jako moćno u našem treningu. to je. I osmijeh. Je li se vaš život promijenio nakon dolaska u Niču klubu? Ja stvarno za vas ne bi nikad rekao da se bavite smrtonosno područjem štilu. Za doktoricu pogotovo. Za profesora glazbe također, za klice, još Mi smo manje. sve ali opet- prijatelji, znači kod nas nema, mi smo svi na tim. Od 7 godina kad su dolazili pa do, ne znam, evo, 60 skoro, svi smo prijatelji i svi smo na tim. Ako se Znači, smijem samo ubaciti, Wing Chun se temelji na obiteljskoj tradiciji. Moja titula Sifu znači otac učitelj. Si Ping, stariji brat učitelj. Si Mei, starija sestra učitelj. Znači, koncipiran je već kao u svom startu, u svom To je izlučenju. najveća titula u Niču. Sifu. Ok, evo, ljudi, ja vam želim tu na trening. Hvala Hvala što ste me pozvali, pratim dalje vaš rad.